Cijenjeni gledatelji, pred vama su najnovije Kroinfo vijesti. Dugogodišnja uposlenica Hrvatske riječi iz Sombora Zlata Vasiljević imenovana je u srijedu navečer za novu glavnu i odgovornu urednicu novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ. Jednoglasnu odluku donijeli su članovi upravnog odbora poslije njezina predstavljanja plana i programa rada za sljedeće četverogodišnje razdoblje. Istaknula je kako će najvažnija zadaća biti povećanje čitateljske publike koju će pokušati privući objavom kvalitetnih i sveobuhvatnih tekstova u životu i problemima hrvatske zajednice te praćenjem svih njezinih aktivnosti. Drugih kandidata za mjesto urednika Hrvatske riječi, odnosno istoimenog tjednika te podliska Kužiš i Hrvatsko, nije bilo. Ono što će biti fokus rada u narednom razdoblju jeste hrvatsku riječ približiti našim čitateljima. Dakle, želja nam je da budemo prisutni u svim mjestima gdje žive Hrvati, ne samo da pratimo rad udruga i one manifestacije što je ljepši dio života Hrvata u Vojvodini i Srbiji, već da osluškujemo i što su njihovi problemi, što su njihove želje, što su njihove potrebe, imaju li problema u ostvarivanju nekih osnovnih prava koje im garantira i Ustav i zakoni Srbije. Dakle, želimo se na neki način približiti našim ljudima i biti ta neka potpora koju će oni imati s obzirom da je hrvatska riječ dio neke zvanične hrvatske zajednice, zvaničnih institucija hrvatske zajednice. Svakako da prilikom donošenja odluke smo imali u vidu plan i program koji je ona podnijela prilikom svoje kandidature, ali smo imali u vidu i potrebu prosto da upravni odbor čuje izravno od kandidatkinje zapravo koja je njena vizija i koji su motivi, zapravo koji su planovi u budućem razdoblju, mandatnom razdoblju, što je ono što ona planira i zapravo koji su to razlozni, odnosno koji su koraci koje će ona načiniti na poboljšanju kvaliteta hrvatske riječi, odnosno zapravo na toj kvaliteti uređivačke politike. Problem izbjeglica i nacionalnih manjina godinama su tema kojom se bavi austrijski likovni umjetnik Norbert Pretenhaler, koji je svoj novi film snimio u Novom Sadu u naselju Klisa Veliki Rit. Dokumentarni film 17 pitanja, koji je na rasporedu 18. prosinca u Kutku kulture St. Andrejski put 106B, bavi se UNESCO-vim ciljevima i ili pitanjima održivog razvoja i ispisuje njihovu primjenjivost u dijelovima grada koji je pretežno naseljen romskim stanovništvom. U nekim slučajevima odgovor nalazi u pitanju: moja zadaća je bila pridobiti romsku zajednicu u svojoj regiji i razmišljati o odgovorima na sva ova pitanja. Ovdje su mi ljudi rekli da se ne osjećaju siromašno jer prema njihovom mišljenju imaju sve što im je potrebno za preživljavanje. To je jedna vrsta odgovora. S druge strane, ljudi izvan zajednice ni ne znaju kako izgleda život Roma i često su šokirani kada vide fotografije, snimke i žele pomoći, a to je još jedan kut gledanja i odgovori na neka pitanja, rekao je Pretenhaler. U petak 13. prosinca 2019. godine otvorena je izložba LP Povijest gramofona i zlatno doba ploča u izložbenoj galeriji Gradskog muzeja Subotica. Autorica izložbe je Viktorija Šimon Vuletić, viši kustos, etnolog i antropolog u Gradskom muzeju Subotica. Izložbu je otvorio magistar Ištvan Hulo, ravnatelj Gradskog muzeja Subotica, magistar Rifat Kulenović, ravnatelj Muzeja znanosti i tehnologije iz Beograda i dr. Ljiljana Gavrilović, Institut za etnografiju SANU. Skupa sa izložbom LP Povijest gramofona i Zlatno doba ploča otvorit će se izložba radova Nenada Ražnatovića pod nazivom Beskonačna igra lica. Cijenjeni gledatelji, bila su ovo današnje Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.